plućima nositi. Gledao sam Dravu kako mirno teče, dok su oko nas padale metalne zvijezde. Mislio sam mlad sam, svijet je u mojoj ruci, preživjet ću sve u ovoj gradskoj muci. Sa 20 sam mislio, sve se vrti oko mene. Sa 30 da mijenjam svijet. Sa 40 sam brio, ovaj svijet je samo moj. A sad sa 50 okrećem drugi broj. Pa skuham jednu kavu, roknem lozu da popravim glavu, maznem pivkana, sjednem u hlad i jebe mi se za cijeli taj novi svijet sad. Od Sonte do Bosutskog cesta je bila duga, malo je ponosa, a malo je bila i tuga. Ali danas, prijatelju, ne pitaj me ništa, gledam svoja posla iz naselja Vladimira Nazora. Nek se vrti, nek se okreće, Osijek i Sonta spavaju, a mene više ništa nije briga, samo kava, loza i pivka. Jebe mi se više za